Znači, 8 kilova, 12 satova, hedara sam podijelio, znači, 28 metara najveći kilo, gledajte ovo na Miramar, sad. Evo, gledajte ovo, kako ovo moćno bilo mreckati sa mini, minijem i sa M4 i sa šotkom prije svega. Hvala i vas za njegove live-ove. Biće bolje, za malo klike. A jes da je bilo 8 kilova. Ao, sad kako sam ovdje. Ode on bombom. Sad on ne skonta, ti sješće na bombu. Ja ga bombicom, lagano. Ajmo, lezi dole. Šta sam im počinio? Gledajte ovdje, cesta Los Leones. A dobro, tu sam već umro, to je moratni gledat. Aaaaah.